Nalazimo se na glavnom željezničkom kolodvoru grada Zagreba. On nas na mnogo načina podsjeća na vrlo važnu osobu koja je ostavila snažan i dubok trag kako u povijesti Baptističke crkve Zagreb, tako i na cijelom prostoru bivše Jugoslavije. Riječ je o Vinku Vaceku, putujućem propovjedniku evanđelja. Vinko Vacek je bio gorljiva osoba, spremna hrabro kročiti u poduhvate koji su omogućili širenje radosne vijesti po cijeloj Jugoslaviji i to vrlo često putujući vlakom. Uz Vinka Vaceka vežemo mnoge službe. Tako je bio pastor u Baptističkoj crkvi Zagreb, skupljao je članke, pisao i uređivao prvi baptistički časopis Glas evanđelja, utjecao na osnivanje crkve u Severinu na Kupi i mnoge druge. Kakve prigovore i kakve greške možemo naći na tom čovjeku? Možda bimo mogli prigovoriti da je suviše zanemarivao samog sebe i svoju obitelj, ali nikoga nećete moći naći tko bi pokojnom bratu mogao predbaciti da je bio nemaran svojoj dušobrižničkoj dužnosti. On je radio čitavim svojim bićem od jutra do mraka, iz dana u dan, iz godine u godinu, ustrajno i neumorno. Sad ste ga mogli vidjeti u Subotici, sad opet u Radovišu u Makedoniji, pa u Sarajevu, u Sloveniji i mnogim selima Hrvatske i Slovenije. Bio je svugdje, razumio se u sve, propovjedao, pisao, prevodio, vršio ogromnu korespondenciju. Njegova ste pisma mogli naći svugdje. Pisao je takvom brzinom da ste jedva mogli i pročitati njegova pisma. Žurio se, uvijek žurio, samo da stigne da izvrši sve ono na što ga je nagonilo njegovo srce i osjećaj dušobrižničke dužnosti prema svom bližnjem i odgovornosti prema Gospodinu. No Vinkov život je do njegovih 20. godina izgledao potpuno drugačije. Vinko je od svoje mladosti bio majstor zanata, predani radnik, ali paralelno i mladić koji je sve propio u alkoholu i rakiji. Problemi s alkoholom i loše društvo pratili su ga godinama i unatoč mnogim pokušajima da prestane piti i svoj život usmjeri u drugom pravcu, to se nije dogodilo. S 26 godina se oženio Marijom, a uskoro su njih dvoje s djecom i preselili u Ameriku. Tamo je jednoga dana Vinko primio vrlo neobično pismo svoga brata Franje, koji mu u pismu govori kako je prestao piti te mu priča svoje iskustvo sa skupinom Slavenske baptističke misije, a kasnije ga i poziva da ide s njim na jedan od takvih sastanaka, što Vinko tada odbija. Jednog četvrtka navečer, dok je Vinko prolazio pokraj zgrade u kojoj su se okupljali na sastanke, čuo je zvukove pjesme i razmišljao kako će on pokazati njima kako se pjeva. Ono što se dogodilo je bio susret Vinka i živoga Boga, a sve ostalo je povijest. 1913. godine Vinko i supruga Marija su se krstili i od tada predano služili Bogu. Uskoro Vinka šalju nazad u Jugoslaviju uz pomoć misije kako bi svima kući govorio o Isusu. Vinko, Marija i tada njihovo 7 djece 1922. godine kreću na 19-dnevni put. Osim u Zagrebu, Vinko je s obitelji živio u Daruvaru i Starom Petrovom selu. Mnogo je putovao vlakom, a još više pješačio. Sve ne bi li posjećivao rodbinu mnogih iz Amerike i svjedočio im o Kristu, a kasnije i gdje god je mogao ići i dijeliti istinu o Bogu. Vinko Vacek 1920. godina piše u prvom broju Glasa evanđelja, odgovarajući na pitanje koje su vjerojatno mnogi postavljali u ono vrijeme, primijetivši da se ovdje u Zagrebu sastaje zajednica ljudi koji se nazivaju baptistima. Tko su dakle baptisti i što oni hoće? Baptisti su narod koji su čitajući Sveto pismo i slušajući propovjedi o moći i ljubavi Krista Isusa, obratiše se srcem k Bogu, prestaše u grijehu živiti, zla društva pohađati, a počeše svoj život u miru, ljubavi, radosti i istinitosti provoditi i o Božjim stvarima razmišljati. S time dođeše na temelj nauke Kristove i Svetog apostola i slušajući njihovu nauku čine ono što im Sveto pismo zapovijeda. Što oni hoće? Hoće nadasve da svojeg iskupitelja proslavljaju na svakom mjestu, da propovijedaju Sveto evanđelje svim narodima, da odvrate narod od lažnih nauka i grešnog života, kao od pijanstva, bludnosti, kletve, krađe i zlih opadanja i nesloge, kako obiteljske, tako i narodne, i da dovedu narod u poznanje Svetog evanđelja, koje je jedina pomoć današnjoj dobi, da spoji ljubavlju roditelje djecom, muževe s ženama, da mogu u miru i blagoslovu provađati dane svojeg života na ovoj zemlji, a poslije svršetka tjelesnog života
da mogu u vječnoj slavi, radosti i blaženosti uživati na sve vijeke ljubav Boga Svevišnjega. To je što baptisti hoće. Vinko Vacek je umro u 57. godini od posljedice trovanja nečistom vodom na jednom od putovanja. Ostaje zapamćen kao Božji sluga koji je vjerno služio 17 godina i krstio više od 1000 ljudi. A završavamo upravo s njegovim riječima. Moja je molitva, Gospode, daj da te još mnogi mogu naći, tvoju vječnu milost i spasenje koje si nam svojom žrtvom na križu pribavio.